Dobro, u Hrvatskoj Kostajnici je, koliko je meni poznato, vodostaj Une je bio preko 5 metara. Dakle, došao je na 505. Oni su uspjeli uz ogromne napore i zahvaljujući i dodatnom doprinosu, tu posebno zahvaljujem i na više mjesta i u Karlovcu, u Sisačko-moslavačkoj županiji, naporima Hrvatske vojske, gdje su se uz postojeće brane stavile i dodatne vreće. Tako da u ovom trenutku situacija u Kostajnici, ja bih rekao, složena, međutim napravljeni su napori i čuli ste između ostaloga izjave i gospodina Višana, načelnika, tako da se koraci naprijed rade. Znači, vi ste zadovoljni brzinom kojom se gradi sustav obrane od poplave u Hrvatskoj Kostajnici? Pa gledajte, možda može biti i bolje, ali tu je gospodin Đuroković koji će vam reći detalje. Pa jeste ga pitali? Danas smo govorili o Karlovcu. Desetljećima novinari izvještavaju o tome, primjer je i brodarci ovdje u Karlovcu i Skoplavi. Ajmo baš Karlovac, onda o Karlovcu, sami ste spomenuli da je to tradicionalno poplavama sklono područje. Što se ovdje planira za dugoročnu obranu? Pa tu su, dakle, do sada učinjeno koliko 10 km, ste rekli? 11 je izgrađeno, 12 se gradi i treba još 10 km napraviti. Mi smo donijeli poseban zakon, ako se sjećate, prije nekoliko godina za obranu Karlovca od poplava, osobito kada je riječ o rijeci Kupi. Tu postoje, o tome su nas izvijestili županica i gradonačelnik, određene pravne smetnje, otvorena pitanja na pojedinim lokacijama, s obzirom da imaju kuće, imaju dvorišta, imaju svoju zemlju, dakle mora se neke preduvjete riješiti kako bi se taj proces dovršio, ali puno je bolje nego što je bilo ranije. Zato sam i spomenuo i Mostanje i Malu Švarću, logorište, je danas situacija dobra. Je li onda poruka za Karlovac i Kostajnicu, strpite se? Ne, poruka je da se suočavamo sa rekordnim vodenim valovima i da se borimo. Zato sam i spomenuo, dakle, pogledajte malo širu sliku, odite na Google, pogledajte što se zbiva u Italiji, pa ćete vidjeti kako je to kada je još gora situacija nego što je kod nas. Ovo su ogromne prirodne nepogode, a vlada je tu sa svim svojim sastavnicama. Ovdje je bila izvrsna koordinacija i županije, i gradova, i općina, i cijelog sustava domovinske sigurnosti, Hrvatskih voda, Hrvatske vojske, policije, HGSS-a, civilne zaštite, Crvenoga križa koji dolaze.